osim što se ova dva incidenta je nešto nesvakidašnje što nam se evo dogodilo u Hrvatskoj pod vladavinom Andreja Plenkovića. Ja moram reći da se i grudo u Petrinji također nikada nije dogodila nijednom premijeru osim njemu. A osim toga moram se prisjetiti i zlosretnog napada pokojnog Danijela Bezuka, što je također jedan grozan incident koji se nikome nije dogodio osim kome drugome nego Andreju Plenkoviću. Zašto vežem ove događaje? Zato što je gospodin Plenković u napadu paničnog straha kojeg je imao usred onoga strašnog čina izravno prozvao Domovinski pokret, između ostalog i mene osobno, za odgovornost, za poticanje, spominjavši nekakva gnjezda. Ja sam i tada govorio da ne čačka puno tu temu jer će vrlo brzo doći do jedinog mogućeg odgovora da je jedino terorističko gnjezdo on, sa načinom svoga vladanja i sa štetom koju čini hrvatskom društvu i hrvatskom domovini. Nažalost, DORH je odradio, ili na sreću, na njegovu žalost, DORH je odradio svoje, sigurnosne službe su odradile svoje, MUP je odradio svoje i rekli jasno i glasno da iza tog napada ne stoji nikdo. Gospodinu Plenkoviću to nije bilo dovoljno, pa ih je prozvao i pozvao da razmisle ponovno, da pokušaju još jednom istražiti, jer je to njemu neobjašnjivo i on je siguran da iza toga netko mora stojati. Gospodin Plenković, nažalost, ne vidi i nije svjestan koliko štetu čini hrvatskom društvu. Nije svjestan da sve ove nesretne okolnosti, počevši od grude, počevši od zatvaranja ovih ljudi, počevši od pucanja po Banskim dvorima, da se to nikome nije dogodilo, da nikakvi takvi napadi nikad se nisu spontano događali, kad su se događali prosvjedi od šatora do prosvjeda iza kojih je stajao Živi zid i SDP, uvijek su bili organizirani. Rijetki su bili prosvjedi, a kamo li ovakvi napadi da su išli spontano? Hrvatsko društvo se mora zapitati kamo nas je dovela ova Plenkovićeva liberalno-manjinska vlada i u kakvom društvu mi danas živimo,